A možda. Tu sam ja. Nepunih 30 godina, puno isprika, puno ali, puno nismo znali, nismo htjeli, krivo smo napravili. Prošlo je dovoljno vremena da sa nekakvim odmakom koji predstavlja skoro jedan cijeli, ili možda ne baš cijeli, ali značajan dio ljudskog radnog vijeka, kažemo da je bilo vrlo malo loših stvari i jako puno dobrih stvari i dovoljno veličanstvenih stvari. U tome su sudjelovali mnogi od vas ovdje i danas. Ljudi u zrelim godinama, ali u snazi. Ovo druženje je počelo prije točno 10 godina na Kninskoj tvrđavi, kada je u proljeće 2012. godine tadašnji ministar obrane, jedan od zapovjednika Hrvatske vojske koja je ovdje pobjeđivala i ušla u Knin, Ante Kotromanović, rekao da bi bilo dobro da nakon skoro 20 godina se održi jedno druženje, jedan prijem za ratne zapovjednike iz Oluje u domaćinstvu predsjednika Republike i premijera. To je bilo prije 10 godina. Protivnik nije htio. I to naše djece moraju znati i ponavljati ne kao dogmu, nego kao nešto o čemu se može raspravljati. I gdje se može čuti i drugčije mišljenje. Ali 27 godina kasnije, kao netko ko je sve te godine proveo kao zreo čovjek, ja drugu istinu ne vidim. To je jedino što vidim. I dalje ću imati otvorene oči i biti otvoren i za drugčije mišljenje, i za kritiku, i za drugu stranu, ali ovako, što se nas tiče, stvari stoje. Cijela života, moje tijelo je bez nje.